sam danas sa vama na Brajićima, mjesto koje zauzima posebnost u istoriji primjetljuskog ustanka i antifašističke borbe u Crnoj Gori. Ljudi koji su se ovdje borili nisu razmišljali o tome da će jednog dana postati dio istorije. Bili su ljudi ovog kraja sa svojim porodicama, svojim domovima i osjećajem odgovornosti prema zajednici kojoj su pripadali. Vrijeme u kojem su živjeli stavilo ih je pred izbor koji nisu mogli izbjeći, a oni su izabrali slobodu. Nisu to učinili da bi ostali upamćeni, već zato što su vjerovali da postoje trenuci kada odbrana slobode postaje moralna obaveza svakog čovjeka. Ovdje je potvrđena spremnost ljudi ovog kraja da zajedno sa hiljadama ustanika širom Crne Gore stanu u odbranu slobode, svjesni da se dostojanstvo jednog naroda ne može sačuvati pristajanjem na okupaciju i odricanjem od prava na slobodan život. Danas smo se okupili da bismo sačuvali uspomenu na te ljude koji su nam ostavili nasleđe slobode i da bismo razumjeli koliko su njihove odluke oblikovale društvo u kojem danas mi živimo. Crna Gora je svoju savremenu državnost gradila na antifašističkoj tradiciji i upravo zato ima obavezu da je njeguje istorijsku istinu i sa jednakim poštovanjem čuva sjećanje na sve koji su dali život za slobodu. To nije obaveza samo prema prošlosti, već i prema budućnosti, jer sjećanje na one koji su izborili slobodu nije teret istorije, već temelj na kojem gradimo odgovorno društvo. Kao predsjednik opštine Budva osjećam odgovornost da svaki put kada govorimo o ovakvim događajima to činimo sa poštovanjem i sviješću o njihovom značaju. Naša je dužnost da čuvamo uspomenu na borce narodno-oslobodilačke borbe i da mladim generacijama ostavimo istinu o ljudima čija su hrabrost, odlučnost i spremnost na najveću žrtvu trajno obilježili istoriju ovog kraja. Posebno želim da pozdravim porodice palih boraca. Vaše prisustvo podsjeća nas da iza svakog imena koje danas spominjemo stoji jedan život, jedna porodica i jedno trajno nasljeđe. U ime opštine Budva želim da poručim da ćemo i u buduće biti posvećeni njegovanju sjećanja na borce i događaje koji su oblikovali istoriju ovog kraja, jer zajednica koja njeguje sjećanje na svoju prošlost pokazuje da razumije vrijednost slobode koju je naslijedila. Najmanje što danas možemo učiniti jeste da njihova imena ne ostanu samo uklesana u kamenu, već trajno upisana u svijest zajednice koje su se borili za slobodu. Dok god budemo dolazili na Brajiće sa osjećajem zahvalnosti i odgovornosti, njihova borba neće pripadati samo istoriji. Ona će ostati trajna obaveza da slobodu čuvamo i da ne dozvolimo da izblijedi sjećanje na one koji su je svojim životom izborili. Neka je vječna slava borcima bitke na Brajićima i svim borcima koji su svoje živote položili za slobodu. Hvala.